Udruga gluhih i nagluhih Dubrovačko-neretvanske županije je dragovoljna, socijalno-humanitarna, kulturno-prosvjetna, rekreativna, nestranačka i neprofitna organizacija koja okuplja osobe oštećena sluha kao i roditelje, gluhe, djece i mladeži na području Dubrovačko-neretvanske županije u jedinstvenu udrugu u svrhu promicanja svih aspekata kvalitetnijeg života osoba oštećena sluha u ostvarivanju i zaštiti njihovih pojedinačnih i zajedničkih interesa. Udruga trenutno broji više od 350 članova diljem županije. Ja sam dr. Ivo Jerković, predsjednik Udruge Dubrovačko-neretvanske županije nagluhih osoba. Koliko već dugo? Dugo, već 30 godina, ako ne više. Sada ima više članova, prije je bilo ono manje članova, ali sada kako je ovo i urbanizacija ide, čovjek sve gubi, sluh sve gubi i onda onaj, tako postaju nagluhi svi. Ali imate dvije vrste, imate gluhe osobe, imate nagluhe osobe. Gluhe osobe su to su oni koji imaju od 80% pa nadalje posto decibela tamo što se snimi u bolnicu, audiogram, a nagluhe su osobe od 25 do 80%. Sada ove gluhe osobe, one imaju pravo veće nego nagluhe, one imaju participacija je ukinuta, onda osoba imaju pravo na doplatak, ima na TV, mnogo toga, prevozi se, a nagluhe osobe su one osobe koje su od 25 do 80% decibela, a oni imaju pravo svake 5 godina aparat slušni, svake 3 godine umjetna otisak uha i baterija, 12 baterija u toku godinu dana. Znate, prije je bio neki tih život, onda ljudi su bili malo više otvoreni, malo više se družili sve, a sad je urbanizacija, sad je sve došlo kao trčanje za novcem i onda ovo buka, video, televizija, sve to smeta, to uništava slušni živac. Pa zbog toga sve više i više starijih osoba dolazi do izražaja gluhih osoba, ali samo što dolazi, što je najgadnije, te osobe kad počnu gubi sluha, oni se povlaču sebe, oni bježu od društva, onda se nisu komunikativni više, kao što bi trebali da budu. U postotku, koliko Republika Hrvatska njih priznaje kao invalide? Koliko gluha, koliko nagluha? A znate, sve one koji su od 80% nadalje, oni, njih priznaje sve Republika Hrvatska i oni su invalidi 70%. Znate. I koliko imaju novčana prava? Imaju socijalnu pomoć, 350 kuna, bez obzira kako je situacija financijski. Svaki mjesec. Recite mi, s kojim se još poteškoćama udruga susreće? A znate, poteškoća uvijek. Prvo, mi imamo ovu malu prostoriju. Mi bi htjeli da imamo malo veće prostorije i tako da se malo više družimo, jer ovo je skučeni prostor. Ne? A onda, na primjer, i financijski problem. Tražimo, kao i svaka udruga, financijski slabo stoji. Mi nekako se krpimo, možda smo jedna od najboljih u Hrvatskoj. Udruga je članica Hrvatskog saveza gluhih i nagluhih Zagreb i humanitarne mreže Hrvatske, a provodi nekoliko projekata financiranih od strane resornog ministarstva. Ja sam Vedran Kajtrapel, dopredsjednik Udruge gluhih i nagluhih Dubrovačko-neretvanske županije. Udruga, pored svog redovitog rada sa svojim članovima tehničke prirode, mislim, ona aktivno provodi tri projekta. Jedan je tečaj hrvatskog znakovnog jezika, drugi je tumač prevoditelj za gluhe osobe i treći je projekt savjetovalište za naše članovi, za roditelje djece oštećena sluha. Pa evo, ovaj projekt tečaj znakovnog jezika aktivno se provodi svake godine u udruzi gluhih, nagluhih Dubrovačko-neretvanske županije. On se sastoji od prvog stupnja, a moram reći to je početni stupanj, i drugog stupnja koji je napredan.
On se održava od mjeseca rujna pa sve do lipnja. Svake godine besplatan je, svi zainteresirani mogu se javiti u udruzi na taj tečaj. Što se tiče polaznika, to varira, ovisi koliko je zainteresiranih u jednoj sezoni. Treba reći da je taj jezik jedan specifičan oblik komunikacije kojeg prakticiraju samo gluhe osobe, pa je često dosta problem čujućim osobama da se integriraju sa njima, da počne ih razumijevati. Pogotovo treba reći da dosta tu ulogu igra ne samo pokazivanje rukama, nego i čitanje susana, jer na takav način gluhe osobe mogu još bolje razumjeti što im se govori. Specifično znakovnog jezika je da on još, nažalost, u Hrvatskoj nije priznat kao jezik jedne zajednice ili skupine ljudi koja s njim komunicira, ajmo reći manjine. Sad prije 2 mjeseca išao jedan prijedlog nacrta zakona o znakovnom jeziku koji još je u izradi, fazi izrade. Ja se nadam da će u skoroj budućnosti on konačno biti priznat. Mogu reći da zadnjih godina je interes povećan, čisto iz razloga što dosta vidimo znakovni jezik na televiziji. Evo i na našoj dubrovačkoj televiziji vijesti se prevode na znakovni jezik. Poštovani gledatelji, vi pratite dubrovačke vijesti. Danas smo za vas pripremili. Mladi muškarac ubio majku, a zatim pokušao i samoubojstvo. Gradonačelnik obišao radove na uređenju nove šetnice u Solitudu. Kvar autobusa prouzrokovao gužve na prometnicama. Zovem Sani Liban, volontiram u udruzi gluhih i nagluhih Dubrovnik, gdje sam i naučila znakovni jezik i zavolila se družiti s gluhima i uz ljubav i njima pomaganje, tako sam i nastavila volontirati u toj udruzi. U međuvremenu sam počela i raditi na dubrovačkoj televiziji, prevodim vijesti za gluhe osobe. Otkud je krenula želja da se nauči znakovni jezik? Sasvim slučajno, interesiralo me i bila su mi zanimljive one tete u kantunu što prevode vijesti i misu, pa sam to onako malo škicala i onda sam čula za udrugu 2005. ili 2006. I tako sam počela ići na tečaj i onda sam malo pomalo učila znakovni, prilično je teško i obično bi za tečaj išli s njima na kavu pa sam ih gledala kod tenis kad su pričali jer ih ništa nisam razumjela, a onda malo pomalo to prihvatiš, naučiš i tako je krenulo i druženje s njima van udruge. Kolika je realna potreba u Dubrovniku? Mislim, koliko ljudi, bilo bi dobro da što više ljudi zna. Bilo bi lijepo da svak to zna. Jedne godine smo imali tetu iz vrtića koja je išla s nama na tečaj i onda ona probala djecu učiti kroz pjesmice i neke pričice, znakove. Tako da bi ja to najradije uvela u ono, osnovnu školu jer djeci to kroz igru tako brzo ide da bi oni to brzo svladali. A koliko ljudi zna znakovni jezik? Šta ih ja poznam 10 u Dubrovniku, jako malo. Što ne zadovoljava potrebe? Pa mislim da ne. Baš ono, za prevoditelje, 3 smo cure koje prevode, kad nekome nešto treba, a ovo drugo nema niko. Po čemu je taj znakovni jezik specifičan? Pa težak je, svaka riječ ima znak svoj i nema univerzalni, svaka država ima svoj jezik, tako da nije univerzalni jezik, ne možeš se sporazumjeti sa Talijanom, Njemcom. Tako da, i prilično je težak, ono, zaboravi se ako se ne koristi, a nije baš da imaš priliku svaki dan ga koristiti, tako da si zaboravi ono što se nauči. Imaš abecedu jednoručnu i dvoručnu, ali ako ideš pisati svaku riječ po riječ, onda ne bi završila razgovor za dugo vremena, tako da svaka riječ ima svoj znak. I ono, šta kraće da rečeš šta imaš reći. Nema pridjeva, previše opisnih, prijedloga i tako to, nego šta kraće reći rečenicu.
Koliko je vremena potrebno da se tako nešto nauči, obzirom da evo sad sam zapravo i ja naučila da ne ide se po abecedi, zapravo je logično da koliko bi to dugo trajalo. Da. Ali opet, ako svaka riječ, a ima ih na tisuće, na stotine tisuća, ima svoj znak. Pa dobro, vjerojatno nikad ne možeš sve naučiti, kao oni koji su rođeni s tim pa onda cijeli život to koriste, ali meni je trebalo nekih 2 godine da baš svladam da počnem ga koristiti. Idem sluhat ručak. Mi smo počeli učiti riječ po riječ i onda prvo učiš riječi, pa ne znam, prvo se slova u biti uče, onda tako te riječi kratke, brojeve i to, i onda polako kad već to sladaš počneš spajati rečenicu. Kratku pa onda proširenu. Znači na neki način se vizualno rukama pokušava. Da, pokušavaš zapamtiti. Mada je bilo na tečaju ljudi koji bi pisali kad bi on objasnio kako se to pokaže, ali ne znam, meni je nekako lakše vizualno popamtiti pa onda to reproducirati. Osim toga, gluhonje mi znaju, je li to nekako uvijek u praksi, čitati sa usana? Nije uvijek. To obično ovi koji su išli u Zagrebu su vag, njih su primorali da, jer više da koriste govor i da uče čitati susana, nego tako da dosta gluhih i ne čita susana. Nije baš praksa. Znači, sada ćemo krenuti sa jednim primjerom iz svakodnevnog života, pa će nam Ani prikazati na koji način se možemo sporazumijevati sa gluhonijemim osobama. Dakle, Ani, evo, primjerice, jučer smo ja i Iva bili na kupanju. More je bilo vrlo toplo. I bilo nam je prekrasno. Bilo nam je prekrasno. Bilo nam je super. To je super. Ima riječi koje su slične, koje su ono, za isto se kaže, pokaže ista riječ. Znači, nama je različita riječ, a njima isti znak. I onda pročitaju Susana tu razliku. Bile su to još jedne vijesti Dubrovačke televizije. Do sutra u isto vrijeme, lijepi pozdrav. Ja sam Darinka Jauković, inače sam po zvanju socijalni radnik. Član sam udruge već ono što se reče od početka, dugogodišnji sam član udruge, a već 10 godina radim kao socijalni radnik u savjetovalištu, informacijskom centru koji djeluje pri udruzi. Savjetovalište djeluje sa 2 ljudi, defektolog i socijalni radnik, znači voditeljica programa i voditeljica savjetovališta je gospođa Dušica Šutalo, koja je momentalno spriječena, a ja sam izvoditeljica programa, rada u savjetovalištu. Tako da prije 10 godina je započela ta ideja da bi to savjetovalište se formiralo. Savjetovalište, informacijski centar je otvoren za sve kategorije osoba sa smetnjama, bez obzira da li su oni članovi, prvenstveno dolazi u obzir naši članovi, jeli? Ali za sve članove i koji su članovi udruge i šire. Tu bi ja podijelila uglavnom na 2 dijela taj rad. Rad sa djecom i sa roditeljima i sa starijim osobama. Ovo bi recimo kod djece, naglasak je rana psihosocijalna podrška roditeljima i članovima normalno obitelji, osobama sa smetnjama, edukacija, potpora i osnaživanje osoba sa oštećenim sluhom i članova obitelji,
Upoznavanje sa mrežom specijaliziranih ustanova i institucija koje provode rehabilitaciju i liječenje, skrb, obrazovanje i stručnu pomoć u izboru. Upoznavanje sa pravima svih sustava skrbi za osobe sa oštećenim sluhom i osoba sa smetnjama. Upoznavanje sa povlasticama u mogućnostima poboljšavanja kvalitete života. Ja sam Zdravko Trajanović, zovu me Trojo, član sam udruge gluhih i nagluhih Dubrovačke neretvanske županije. Bila je bolest nakon moga rođenja, tamo neđe 5 godina života, pa dalje sam onda primijetio, odnosno moji roditelji su primijetili da ne čijem. Pretpostavlja se da je kad sam rođen 42. u tijeku rata, da je bilo neko sklonište. I to sklonište nije bilo baš ono, pa pretpostavlja se da se nisam tamo zarazio. I malo pomalo je to bila poteškoća prilikom školovanja. I malo pomalo se pojavila ta tehnika. I onda se uz pomoć aparata, sluhih aparata, malo pomalo se počin privikavati i navikavati. Pa ono, kad sam bio ko malo dijete, nisam ništa tako rečuo. Onda malo pomalo, priliko na nabavke sluhih aparata, malo pomalo se počelo privikavati na sluh. Tako da sam sebe čujem, što govorim, ali kad nema sličnog aparata, ko što svi mi naši članovi propostavljamo, oni sami sebe ne čuju, pa onda malo ne izgovaraju razgovjetno. Jeste vi na oba uha? Pa jedno uko malo manje, jedno uko malo više. Prepostavljam, svi mi članovi imamo malo više, neko malo manje, neko na oba dva uha i tako. Što je to za vas predstavljalo kroz život? Kroz cijeli vas život? Kroz moj život je pretpostavljala poteškoće. Prilikom razgovora u društvu bio sam malo kao odvojen. Kao ne mogu ja sudjelovati u razgovoru, dok drugi to možda nisu baš tako primjećivali. Pa kad bi oni vidjeli što si se dao kao odvojio, onda ja rečem, neće. Onda su shvatili kao da to je jedan problem, pa onda su malo ko prihvatili malo razgovor i tako. Ja su članovi, svi tako se ponašaju i tako i ja. A nekih velikih ključnih problema tijekom života, recimo u svakodnevnom životu, u funkcioniranju, gdje vi vidite da je vama najteže? Pa prilikom komuniciranja sa zdravim ljudima koji dobro čuju, oni to ne shvaćaju. Kao za nas, nemaju nekog razumijevanja, nešto, nema jednog pristupačnog pristupa sa gluhima, nemaju vremena da bi htjeli malo sa gluhima objašnjavati, nešto kontaktirati, jednostavno tako odbijajući. Dobro, dajte mi recite neke konkretne situacije.
pa recimo, ako bi htjeli da putujemo s autobusom, jeli, onda se dođe na autobusni kolodvor i treba zatražiti kartu. I onda ono staklo neka bude tamno pa se ne vidi, pa onda ona i ženska bila koja unutra za šalterom, bila muški, bila žensku, gleda, objašnjava, pa ona ne čuješ. I kako će sad objasniti ono ženskoj koja radi unutra ili muški, kako će objasniti da ja ne čuje, da sam gluha osoba. I onda već shvaćaš jedan trenutak, govori, odbijajući. Nema ono da znate, ja ću vam pomoći, pa ovo ono, nego jednostavno nešto govori, ne razumije. Onda se ona ima jedan mali prozorčić dole, pa se treba sagnuti i da bi vidio na usne. To je pomoću mi gluki, pomoću usana. Onda se sagne što govori, pa kad vidi da se sagnu, onda shvaćaju da se mi šaljemo. Shvaćaju da se mi... I tako, to su ti problemi. A što se tiče drugih problema, kulturnih događanja, kulturnih sadržaja, i tu imamo veliki problem. Kao, na primjer, kad bi htjeli poći u teatar, onda ne možemo, ne čujemo glumce, ne znam, one možda mlatara rukama tamo skače, to je, ali ne čuje se. Onda bi trebalo nešto da napravi da bi se mi gluhi, kad bi došli u teatar, recimo, na primjer, što je bila neka jedna ideja, jedno, dvije, tri lože, za nas gluh. Uz pomoć ti nekih sluhih aparata ili video nekih tako nešto, da bi onda mi gluhima malo bilo. Ili prepostavio se da je koja moja ideja, da bi sa strane bilo da stane jedna osoba koja zna znakovni jezik, bez obzira je li za naše gluhe ili za ove koji su zdravi. To bi možda bio jedan dobar plus. Mada ima puno članova koji bi htjeli da idu u teatar ili neko kulturno događanje. Koliko puta ste naišli na situaciju da ljudi koji su zdravi znaju znakovni jezik? Pa onda oni imaju razumijevanje, onda oni shvaćaju, onda mogu kontaktirati. A ne, dogodi se da i... Je li znaju ljudi ovako naokolo? Mi ja pretpostavljam da ne znaju. Ne, to ne znaju, ne znaju. Pa recimo, ako idete na pjaci, onda je već pjaca ko malo otvorenoga tipa, pa preko banka se može gledat na usta, gleda, onda se razmak od preko banka, to nije tako daleko, ide metar, metar i pol. Pa ima neko razumijevanje, može se razumije, može se pita, raspitat i tako. Što se tiče prelaska preko ceste, to mora čovjek biti malo oprezan, treba gledati lijevo, desno, da bi onda mogao prelaziti. Koje su dobre strane? Pa dobre strane su kad imate kontakt sa ljudima koji vas razumijevaju, koji vas razumiju, koji bi htjeli da vam pomognu. To su dobre strane i bude više puta ovih kontakta sa ljudima kojima je neka jedna dobra strana da nam pomogu. Koliko može, koliko znaju i umiju. A ovako u kući? U kući vi nemate nikakvih posebnih problema, niste invalidi? Ne, nema. Ko kuća ima razumijevanja, shvaćaju, recimo među braća i sestara, rodice i tako, nema. Oni to više razumiju, shvaćaju da to je tako, ako nešto nije jasno, onda ne ljuti se na ponovljeno. I to shvaćaju da to je takva situacija. Više mi članova jedan drugoga se ponavlja riječima ako mi je čuo, pa mi znakovni jezik tako malo pomalo, više puta se ponavlja i onda se razumijemo, shvaću me jedan drugoga i tako. Blagdan udruge je Međunarodni dan gluhih koji se slavi u cijelom svijetu posljednje nedjelje u mjesecu rujnu, pa je to zgodna prilika da se članovi okupe i druže na sebi svojstven način, no još uvijek u zato neprilagođenom prostoru u kojem, kažu, nestane niti šačica članova.